OK, idemo ovako. Sada slijedi posipanje pepelom. Hvala, hvala Vedranu, jel je, Vedran mi je sad poslao mail, vidio jednu grešku smo napravili u ovoj posljednjoj e, istrazi i želim odmah to sada ovdje e, vama naglasiti gdje smo falili, što smo falili, zadnjih nekoliko dana smo doslovno u pet i jutro se ide na spavanje, mrtvi smo, umorni smo, može se svakom dogoditi i evo odmah sad želim se korigirati, ni slučajno da to pustim da, da ostane. E, u onom prošlom videu rekao sam da je dva i nešto miliona tokena prebačeno, nije prebačeno. Zamijenili smo točku i zarez. Jedan taj mali detalj puno igra. Točku i zarez smo zamijenili ljudi. Tako da to nije trenutak sada ipak kad se prebacuje ovaj iznos od par miliona tokena za supply na drugu mjenjačnicu. ali naučili smo i mi gdje smo falili i naravno jedna velika za sve vas lekcija koji niste znali za ovu tehniku kako možete u buduće stavite si, otvorite si jedan tab kopirajte si onu adresu tamo sa koji market kapa, prebacite si u novi tab i jednostavno svaki dan ne košta vas ništa stisnuti F5 na kompjuteru, osvježi stranicu i vidjeti da li se taj dio dogodio. Kad se dogodi, uskoro će se dogoditi sigurno jer su najavili da uskoro izlaze na jednu veliku mjenjašnicu. Na službenim stranicama najavljeno onaj dan kad oni prebace iznos za supply, Sigurno će biti dan ranije, sat, nekoliko sati ranije i tako dalje, a vi imate tu informaciju puno će vam koristiti. Tako da za sada ipak nije prebačeno ništa, a mi svakako idemo dalje. Evo upravo uploadam video, imao sam gosta u studiju, tako da taj video se sada sprema. Gledamo se uskoro i još jedan puta ljudi, sori za točku, sorry za zarez, idemo dalje. Vidimo se.